Dobar večer, poštovani gledatelji. Gledate 1 na 1. S nama je večeras jedan od ključnih ljudi SDP-a za Dalmaciju i kandidat ove stranke u 9. Zadarskoj izbornoj jedinici, Ranko Ostojić. Vidimo se s njim neposredno nakon priloga. Rođen je 1962. u Splitu, oženjen, otac dvoje djece. Po obrazovanju je pravnik, a stručno se usavršavao u Norveškoj i u Sjedinjenim Državama. Ranko Ostojić, jedan od najbližih suradnika SDP-ova lidera Zorana Milanovića, spominje se kao najizgledniji kandidat za budućeg ministra unutarnjih poslova u slučaju pobjedu Kukuriku koalicije na predstojećim izborima. Dragovoljac je Domovinskog rata, a u profesionalnom životu iskusio je najrazličitije poslove. Radio je u Crvenom križu, u općinskoj administraciji grada Splita, bio je na čelu Splitske policijske uprave, a potom u vrijeme koalicijske vlade na čelu sa Ivicom Račanom ravnatelj Ministarstva unutarnjih poslova. Nakon toga kraće je vrijeme plivao u poduzetničkim vodama, a 2007. izabran je u Hrvatski sabor kao zastupnik 9. izborne jedinice. Godinu kasnije na lokalnim izborima za gradonačelnika Splita gubi od Željka Keruma. Ranko Ostojić član je predsjedništva SDP-a i predsjednik saborskog odbora za unutarnje poslove i nacionalnu sigurnost. Nakon objavljivanja predizbornog programa Kukuriku koalicije pod naslovom Plan 21, u jednom je intervjuu izjavio da to nije sveto pismo, nego 21 rješenje koje se nudi građanima na razmišljanje, kritiku i popravljanje kako bi se zajednički našao put za buđenje hrvatskih potencijala i stvarni oporavak ove zemlje. U današnjem izdanju emisije 1 na 1 ključni čovjek SDP-a za Dalmaciju govori o izbornim očekivanjima i promjenama koje nudi Kukuriku koalicija. Evo nas u studiju televizije Vox, dakle s nama je Ranko Ostojić iz SDP-a. Gospodine Ostojiću, dobra večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo da najprije raščistimo ovu dvojbu. Jeste li vi stvarno kandidat za ministra unutarnjih poslova Republike Hrvatske ukoliko Kukuriku koalicija pobjedi na sljedećim izborima? Mandatar vlade odlučuje o prijedlogu vlade. U ovom trenutku mi smo koncentrirani na dobijanje izbora, odnosno da dobijemo povjerenje građana. Manje je važna priča o tome ko će zasjesti na te fotelje. Kukuriku koalicija ima dovoljno kvalitetnih ljudi da može pokriti sve resore, a mislim da je izlišno pitanje da li bi ja to mogao raditi s obzirom na to da sam bio 3 godine ravnatelj policije, a i danas sam predsjednik odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Ako vam se ponudi to mjesto, hoćete li prihvatiti? Ono što je po meni važno, ja bi prije sačekao da mi dobijemo izbore, da ne pečemo zeca na ražnju prije što to napravimo. O tome će odlučivati mandatar vlade za koji vjerujem da će biti Zoran Milanović. Nedvojbeno je da ćete se kandidirati u 9. izbornoj jedinici. To je dakle već jasno. Hoćete li biti nositelj liste? Moram reći da i na prošlim izborima ja sam bio isto tako kandidat u 9. izbornoj jedinici i situacija je bila slična. Mi smo na glavnom odboru 22.9. prošle godine donesena je odluka, znači u SDP-u, da sam ja koordinator izbornih aktivnosti za 9. izbornu jedinicu. To je napravljeno iz razloga što sam bio prije toga koordinator istih izbornih aktivnosti za 2007. godinu kad smo imali izbore. Već godinu dana sam tu prisutan na terenu, radim ozbiljno, a nositelj liste bit će određen od strane isto tako tijela Kukuriku koalicije. Po svojoj prilici to je kao zadnji put vjerovatno gospodin Zoran Milanović. Prošli put, dakle na prošlim izborima, rezultat u 9. izbornoj jedinici HDZ SDP bio 10:4. Što očekujete na ovim izborima? Ja bih rekao da smo mi 2003. godine imali 2 mandata. Naš cilj u 2007. godine je bio 4 mandata. Ovaj put je cilj Kukuriku koalicije da dobijemo 5 mandata. Realno vjerujem da smo ne na dobrom putu, već da ćemo osigurati ne takav broj glasova koji je za to potreban, nego možda i više. Treba biti realan, ja sam sklon tome da za razliku od drugih koji se hitaju brojkama, mi ćemo pobijediti, mi ćemo ovo, mi ćemo ono. Mi smo realni i nama je najvažnije da ostvarimo plan koji će doprinijeti ukupnoj pobjedi Kukuriku koalicije, a to znači nadpolovična većina u Hrvatskom saboru i naš posao u 9. izbornoj
izbornoj jedinici, znači svi stranaka koji pripadaju koaliciji, bi trebao biti osvajanje 5 mandata. Znači sa 5 mandata u 9. bili bi zadovoljni, bili biste zadovoljni. To je znači plan koji onda normalno podrazumijeva da u svim ostalim izbornim jedinicama točno bude onako kako smo i planirali. Mislim da imamo potpuno pravo govoriti o tome, jer na prethodnim izborima sa 37 tisuća glasova mi smo digli na 57, ostvarili smo taj plan, vjerujemo da ćemo i ovaj put dobiti onoliko glasova koliko nam je potrebno za 5 mandata. Evo, nakon 15 godina uskrsnuo je i Dražen Budiša i on se natječe u 9. izbornoj jedinici. Hoće li vam on malo pomrsiti račune s obzirom da je sad i on jedan od, tako, ajmo reći, političkih kapitalaca koji objektivno očekuju prolaz u Sabor u ovoj izbornoj jedinici? 9. izborna jedinica izgleda kao ono gužva u devetercu, tako da imamo jako puno zainteresiranih, pogotovo na ovome dijelu konzervativnoga ili desnoga krila, sa namjerom da eventualno tu na tom području mogu dobiti glasove. Svjesni situacije da je vrlo teško možda u drugim izbornim jedinicama, biraju taj teren. Ja pozdravljam svaki napor svakoga ko želi sudjelovati na tim izborima. Zadnji put se pokazalo, iako smo imali preko 20 lista, znači 20 kandidata i tako dalje, da smo prošli samo mi i HDZ. To ne govorim iz razloga da bi nekome, kao se kaže, ukinuo šanse ili govori o tome da nemaju šanse, ali vjerujem da će biti potreban ozbiljan napor da bi se protiv stranaka u ovom trenutku, znači HDZ-a i SDP-a, pogotovo SDP-a koji trenutno kotira kao najjača politička stranka u Republici Hrvatskoj, da bi mogli svi ti koji imaju želju eventualno u 9. izbornoj jedinici proći. Dobro, znači bipolarizam. 9. izborna će opet biti bipolarizam. Bilo je puno želja. Ja mislim da bi moglo biti, znači eventualno i drugih stranaka koji će iskoristiti priliku da u 9. izbornoj jedinici i pored SDP-a i HDZ-a osvoje mandat. Ne kažem da je to moja želja. Naš cilj je naravno da mi postignemo šta bolji rezultat, ali mislim da treba realno procijeniti da je moguće da se dogodi i osvajanje određenog dijela mandata upravo u onome segmentu u kojem HDZ gubi povjerenje. Mi možda nećemo dobiti taj mandat, ali s druge strane potrebno istaknuti da, kažem, ta želja da se svi dođu u 9. izbornu jedinicu će napraviti dosta veliku gužvu. Proće normalno najbolje oni koji budu imali najviše glasova. Naime, takav je zakon, takav je Dontova metoda i to je to. Premijerka Jadranka Kosor u posljednje vrijeme, barem po onome što mediji pišu, često spominje vaše ime i govori da ste vi osoba koja prijeti HDZ-u britvom. Pa evo, možete li nam kazati najprije odakle uopće, je li to iz nekog vašeg intervjua, javne izjave, i zapravo kako ste vi to i čime prijetili HDZ-u i zašto ta britva uopće se spominja u toj polemici? Šteta što ja imam potrebu uopće dodatno objašnjavati, s obzirom da sam ja na javnoj televiziji, znači na Hrvatskoj televiziji, koja bi trebala informirati javnost, uredno na aktualnom satu odgovorio gospođi premijerki. Nažalost, to niko nije mogao gledati, to su oni koji su vidjeli direktan prenos na Saboru. I rekao sam da britvo reže istinu. Jer moj intervju koji sam dao tjedniku Globus se odnosio upravo na suprotne poruke koje ona pokušala inicirati. Upravo to da nitko, pa ni ona, nema pravo odlučivati o tome na čija će se vrata kucat, da pokušava biti državna odvjetnica, da pokušava odlučivati o tome protiv koga će se raditi istrage. To je bila moja poruka. Ja u niti jednom trenutku, ne da nisam prijetio britvom, koliko ja znam, ljudi su se brijali i za vrijeme komunizma i u davna vremena i u vrijeme, znači, svih ovih 20 godina. Prema tome ne vidim šta je čudno da ja otiđem u brijačnicu da se obrijem. Možda je bilo puno bolje da je to shvatila kao poruku da splitska brijačnica neće politiku u svoju butigu i da tako treba se ponašati prema državnom odvjetništvu. Ako je to neovisno pravosudno tijelo, onda podrazumijeva da politika nema šta raditi tamo. U intervju koji ste malo prije spomenuli ste, barem što se naslova tog intervjua tiče, kazali navodno da vas ne bi čudilo da premijerka Jadranka Kosor isto bude uhićena i izvedena pred pravosudne organe, a isto tako da vas ne bi čudilo da Ustavni sud ukine HDZ kao stranku. Je li to dobro preneseno i je li vi zapravo stvarno mislite da ta mogućnost postoji? Ja sam od gospođe premijerke zatražio upravo tamo u Saboru da ona pročita i da citira moje rečenice iz tog intervjua koje to govore. Naime, što ste točno rekli? Ja ne mogu odgovarati za uredničke naslove koji nemaju veze s onim što je izgovoreno u intervju.
Vrlo je loše kad se to stavlja u navodnike pa da ispadne da je to moj citat, a za odgovorne političare je bilo dobro da čitaju intervju, a ne da mašu naslovnicama, pogotovo što onda možemo sumnjati da je neko drugi kreirao tu naslovnicu. Ja takve rečenice... Evo prilika da kažete što ste zapravo rekli, što točno mislite pod takve tim. Rečenice nisam upotrebio, niti sam rekao. Ono što je najbitnije, ne želim se ja prati od mog intervjua, nego ljudi neka pročitaju ton intervju i tamo lijepo piše da nije na politici da sudi, na politici da ukazuje na političku odgovornost. Isto tako, sve rečenice koje su upotrebljene u samome intervju su potpuno suprotne onome što je stavljeno na naslovnicu. Ali mi smo danas u situaciji da se manipulira vrlo često i sa rečenicama koje izgovoriš. Ja vjerujem da ćemo doći do onoga profesionalnog dijela novinarstva kojima neće past na pamet da tako nešto rade, ali ono što je posebno loše, a to je kad to koristi gospođa premijerka. Ona bi kao predsjednica vlade, kao odgovorna političarka, pogotovo nakon upozorenja, trebala shvatiti da nema potrebe da plaši ljude u Hrvatskoj, nikoga drugoga, pogotovo što ta poruka niti je napisana, niti je izrečena u ovom intervju. Ono što je vrlo loše za HDZ je da pokušava iskoristiti zapravo jednu lažnu konstrukciju koja je tamo složena, jer moje poruke su potpuno suprotne. Ja ću ponoviti još jedan put, a to je Ustavni sud Republike Hrvatske je jedina institucija, ni ja, ni premijerka, niti bilo ko drugi ne možemo odlučivati o tome, ali u Ustavu Hrvatske u članku 6 i 124 piše da transparentnost političkih stranaka, njihovo financiranje, oni nadziru i odlučuju o tome ko će raditi i ko neće. To je jedna stvar. A drugo, što se tiče svih ostalih, znači poruka o tome da me ne bi čudilo, a ja ću samo reći jednu stvar, pa to je moglo se izvući iz onoga naslova kud Ivo tu i ja. Mislim da nisam to ja izgovorio, to je izgovorila gospođa premijerka. Prema tome, ubacivati mi riječi koje ne da nisu nikad kazane i danas ih iskorištavati, mislim da nije ozbiljno za gospođu predsjednicu vlade. Ja sam to i u Saboru rekao, ona je predsjednica moje vlade, odgovorna jednako tako i meni i nema potrebe uznemiravati javnost sa nečim što nije istina. Mislite li da se dio javnosti uistinu uznemirava recimo porukama tipa opasnosti od crvene Hrvatske? Postoji li jedan sloj biračkog tijela do kojih možda stvarno dopire ta informacija i ta poruka na način da je možda ozbiljno percipira? Treba biti realan da u situaciju u kojoj mi jesmo, to znači da bolje živimo, kad bi nam bili bolji uvjeti, onda bi to bila deplasirana priča. S druge strane, davno su ostali tragovi ljudi koji su prošli loša iskustva iz doba komunizma, koji su to osjetili na svojoj koži. Prema tome, danas upotrebljavati takve stvari kod nekih očito da ima prođu. Međutim, mislim da su vremena podjele na crnu i na crvenu Hrvatsku loša. Time se pokušava zamagliti nešto drugo. Ja mogu izgovoriti ovdje drugu rečenicu, a to je da je bolje crvena Hrvatska nego prljava Hrvatska. Ja u intervju govorim o tome da je vrlo loše da živimo s osjećajem gorčine, a to je da su izbori kupljeni, da su stranke bile ilegalno financirane, da su se kupovali izbori. To je nešto što je puno važnije nego priča o tome da li neko predstavlja crvenu opasnost ili ne. Gospođa predsjednica vlade mora znati da crvena boja ne bi smjela nikoga u Hrvatskoj plašiti. To je boja hrvatske zastave, nalazi se u hrvatskome grbu, to je nešto što će zauvijek ostati hrvatska boja. I to iskorištavati, to zaista je ono najprizemniji dio kad se ide na taj dio emocija igrati kod ljudi, a to znači da bi se trebao neko plašiti čega? Možda Ive Josipovića. Pa zar nismo iste riječi slušali u predsjedničkoj kampanji kad je za Ivu Josipovića govorio da je to crvena opasnost, da se trebamo paziti toga. I gdje smo danas? Na popularnosti Ive Josipovića od 82%. To je po meni najbolja sličica da li se ljudi trebaju plašiti eventualne pobjede Kukuriku koalicije s ovih pozicija kao to govori gospođa Kosor. Jer ja bih da sam zločest i mogao iskoristiti isto tako rečenice koje su bile mi ćemo ispruženu desnicu pretvoriti u pesnicu. A šta je to? Mislim, tako bi isto tako mogli gledati. Je li to prijetnja nekom? Dobro, to je bila igra metaforama. Ali to su stvari koje ne želim koristiti. Mislim da to nije za Hrvatsku put i da je vrijeme da se mi počnemo dijeliti na nečem drugom. A to je ko će napraviti bolje za Hrvatsku, a vjerujem da je HDZ u ostalom imao vremena, mogao je do sada u svom novom razdoblju pokazati da li su željeli stvoriti i napraviti bolju Hrvatsku. Nažalost, u tome nisu uspjeli. Evo, prije nego prijeđemo na
na upravo program Plan 21 Kukuriku koalicije, da vas još pitam jednu ili dvije stvari vezano za ove aktualne polemike koje su se čule u Saboru. Vi ste postavili zastupničko pitanje premijerki prije nekoliko dana da li je ona bila na sjednici predsjedništva HDZ-a gdje je donesena odluka o prijenosu upravljačkih prava INA-e MOL-u. Što ste zapravo s time htjeli kazati? Što ste s time htjeli? Kakvu informaciju ste htjeli s time dobiti? Moje pitanje je bilo vrlo jednostavno, a to znači da mi odgovori sad da ili ne. Zašto? Zato što u optužnici koje je podnijelo neovisno pravosudno tijelo, to znači Državno odvjetništvo, stoji da je upravo odlukom na predsjedništvu HDZ-a donesena odluka da se predaju upravljačka prava INA-i. Nakon toga je to potvrđeno na vladi. Da bi naši gledatelji i građani znali o čemu se radi, SDP je prodao 25% udjela. Znači SDP-ova vlada je donijela odluku o prodaji 25% udjela naftne kompanije. Udjeli su jedno, a kad predate upravljačka prava, onda ste predali puno više od onoga, a složit ćemo se da INA je jedna vrlo važna kompanija za Republiku Hrvatsku. Danas kad vidimo da je neko zato još dobio 10 milijuna eura i da je prodao nacionalno bogatstvo za mjesec dana... Ako je dobio? Da, to ću vidjeti. Hoće li se dokazati zapravo u samome postupku, iako je sad već izvjesno da su dokazi vrlo čvrsti i vrlo jaki i da moramo vjerovati našem državnom odvjetništvu, a vjerujem da vjeruje i premijerka, da državno odvjetništvo ne bi pakiralo premijeru Sanaderu bivšem. To znači da su napisali unutra nešto za što imaju čvrste dokaze i oni tvrde da su ta upravljačka prava upravo takvim odlukama na predsjedništvu HDZ-a doneseni. Iz tog razloga se je pitao jeste li vi bili tamo. Ona je rekla da je bila na sjednici predsjedništva, ali da takva odluka nije donesena. Prema tome, direktno je poslala poruku da je Državno odvjetništvo napisalo optužnici nešto što ne stoji. Ja sam siguran da se to mora raščistiti. S jedne strane imamo stalno ponavljanje, a to je Državno odvjetništvo, glavni državni odvjetnik da rade ispravnu stvar, a prema tome valjda bi i ovo trebalo biti čvrsto, kvalitetno. Vidim da tu postoji suprotstavljanje. I s druge strane, pitao sam to iz drugog razloga, a to je gospođa premijerka je na aktualnom satu pokazala da ne govori istinu. Naime, upravo taj aktualni sat je prilika da mi ukažemo da li neko govori istinu ili ne. Bilo je pitanje za nju oko upravljačkih prava INA-e i ona je odgovorila da je ona bila jedina protiv prodaje upravljačkih prava. To je apsolutna neistina. Mi smo svi bili svjedoci u Saboru kad je branila da treba prodati upravljačka prava, da je to u interesu hrvatskih branitelja. Ona je bila na čelu fonda i ministrica branitelja u tom trenutku i donijela je takvu odluku. Prema tome ne možete govoriti jedno 2008. godine i pokušavati zamazati oči javnosti 2011. godine. Pitanje je kad niste govorili istinu. To je jedno pravo pitanje. U posljednje vrijeme se u medijima dosta piše i otkrivaju se neke istražni materijali vezano za istraživanje crnih fondova iz kojih su se političke stranke financirale. Pa u tom smislu su i iscurili nekakvi podaci o tome da se HDZ čak u predsjedničkoj kampanji 2005. financirao iz crnih fondova. Tad je kandidatkinja bila aktualna premijerka Jadranka Kosor. Vjerujete li da će zbog ovog što ste do sad rekli vezano za INA-u i zbog ovih crnih fondova Državno odvjetništvo pozvati premijerku, da je pravosuđe toliko nezavisno da će pozvati premijerku Kosor na saslušanje ili na davanje obavijesnih informacija korisnih za raščišćavanje? Ja sam već to i rekao da je sasvim logično da se pozove i gospođu Jadranku Kosor na obavijesni razgovor, da da korisne informacije, ali isto tako sam kazao da to ne prejudicira ničiju krivnju. Danas svaki građanin se treba odazvati na poziv za obavijesni razgovor upravo u cilju raščišćavanja. Mislim da je osnovna stvar da se to raščisti. Nažalost, taj model ponašanja, ovi zadnji recentni napisi koji su u novinama govore za razdoblje 2005. 2007. 2009. Ali svjedoci smo, a ja mogu to i posvjedočiti s obzirom na ono što sam i radio kao ravnatelj policije, da je nažalost taj model ponašanja već davno pod sumnjom. Znači, zadnji podaci o tome da još 1997. godine postojali su dokazi koje smo uredno predali Državnom odvjetništvu, ta istraga nije zatvorena, upravo je govorila o nelegalnom financiranju jedne političke stranke sa ciljem dobijanja izbora na način, a to je da se našim novcima
novcima svih državljana Republike Hrvatske, poreznih obveznika, ulažu novci u kupovinu, znači dobijanja vlasti. To je nešto što je po meni vrlo zabrinjavajuće i stoga su moje reakcije da je puno važnije od priče crvene i crne Hrvatske i slične, a to je da se suočimo s tim da se na taj način ne može dobijati izbore. Ovo je demokratska zemlja, gradimo tu demokraciju i pobjeda na izborima bi trebala biti čista. Bez obzira da je za jedan glas, ona bi morala biti čista, ne smije biti dobijena na način, a to je da se nešto kupuje. To je prije svega uvreda, tvrdim i moram to sad ovdje reći, to je prije svega uvreda glasačima HDZ-a. Jer 95% ljudi u HDZ-u, to sam uvjeren, su pošteni ljudi koji imaju pravo imati svoje mišljenje koje je potpuno različito od moga. I to je, kažem, njihovo pravo. Ali siguran sam da njih najviše pogađa situacija ukoliko su pobjede na izborima bile na ovaj način dobijene, a ne poštenom izbornom utrkom među takmacima, a to znači ko ima bolji politički program. To je po meni glavna poruka oko koje trebamo razgovarati, a ne o tome da neko nekome podmeće. Evo nas sad na programu. Nedavno je Kukuriku koalicija izišla sa predizbornim programom pod naslovom Plan 21, dakle 21 područje, smjernice i planovi i vizije razvoja Hrvatske. Taj plan je već sutradan u medijima naišao naravno i na određene kritičke opservacije. Između ostalog vam se dosta zamjera da nigdje zapravo ne najavljujete da ćete stečena prava dovesti u pitanje, da ćete javnu potrošnju srezati i zapravo i određeni ekonomski stručnjaci sumnjaju zapravo u iskrenost vaše namjere s obzirom da se bez štednji rezova ne može dovesti Hrvatska u jednu situaciju normalne fiskalne politike i funkcioniranja. Evo, kako vi sad odgovarate na tu vrstu kritike da ste puno toga obećali da će se za 4 godine živjeti bolje i ljepše u Hrvatskoj, a da se neće ni u što dirati, ni u mirovine, ni u državnu upravu, neće biti otkaza, neće biti dakle nikakvih smanjenja socijalnih prava i tako dalje. Vi ste sad narušili sliku o ružičastoj Hrvatskoj kako nam pokušava gospođa Kosor prikazati. Ona tvrdi da je sve bajno i divno, pa ja ne znam čemu bi onda trebali bolni rezovi ako sve skupa štima. S druge strane, plan 21 je napravljen da bude otvoren za kritiku kako građana, tako svih onih koji misle da mogu tome doprinijeti. Ja ću ga čak i nazvat, kako su već i neki rekli, da je to 21+. To je 21 područje za koje smo tražili u direktnom razgovoru sa građanima da dobijemo poboljšanje toga programa i na koji način najbolji put naći za izlaz iz Hrvatske. HDZ je na prošlim izborima, znači 2007. godine, kad je dobio zapravo povjerenje građana, imao program 3x7, to bi u mnošku trebalo biti 21, a ispala je 0 na kraju. To znači tada nam je bilo obećano da ćemo imati 7% stopu nezaposlenosti, 7% bruto društveni proizvod i da ćemo imati 7 velikih infrastrukturnih projekata za koje evo vidimo i danas da se kameni temeljci ponovo postavljaju, valjda igrajući na zaborav građana, a to je da oni ne znaju šta je prije toga bilo napravljeno. O nezaposlenosti da ne govorim, ona je na 17-18%, BDP možemo ga samo sa ono 0,7 pokazati. Ja mislim da je vrijednost toga programa ne u strahu od eventualnih potrebnih reformi, nego prije svega onome što treba prepoznati, a to je da postoji način kako u Republici Hrvatskoj ići naprijed, a to je sa gospodarskim rastom. Niko ne obećava da će se u kratkom roku riješiti svi problemi Republike Hrvatske, ali je sigurno da nema potrebe plašiti ljude bolnim rezovima, da svi odmah u glavi imaju slike Grčke, bankrota i svega ostaloga. Ono što imamo prostora, to je da iskoristimo resurse koji u Republici Hrvatskoj postoje, da jednako tako boljim upravljanjem ovom državom i njenim javnim financijama postignemo rezultat koji bi trebao biti na dobrobit svih građana. On podrazumijeva smanjenje i u javnoj potrošnji i bolju racionalizaciju tih troškova. Gdje konkretno? U kojim točno segmentima? Gdje? Znači, evo, mediji su nedavno pisali da će SDP zapravo metlom počistiti veliki dio državne uprave, a vi ste to od prvog dana demantirali. Naime, to je potpuna neistina. Ali bilo bi pošteno i korektno reći ljudima, stvarno, ako će biti štednji, ušteda i rezanja, da se onda kaže da su te mjere nužne i gdje će se one dogoditi. Ali ono što je važno, kako vi zapravo tumačite ljudima gdje je potrebna štednja. Ako imate situaciju da možete ići u rast,
onda je to prostor u kojemu ćemo moći napuniti sredstva. Imamo priliku da nam se ne dogodi ovo što se događa sad u ovome trenutku, a to je da postoje europski fondovi koji nisu iskorišteni. Na nama je stvar da mi iskoristimo sa našim projektima te novce. Prema tome, nema potrebe govoriti da ćemo morati 80% ljudi otpustiti ili slično, jer to nije istina. Radi se samo o jednome dijelu ljudi koji su prema zakonu primopredaje dužnosti odlaze sa eventualnom promjenom vlasti. Svi ostali koji profesionalno rade svoj posao mogu biti sigurni za svoje radno mjesto, a oni koji ga ne rade profesionalno i koji su višak i ovako onako trebaju ići. Nema to veze ili tu HDZ ili SDP. Ja prostor za sve ono što je Hrvatskoj potrebno prije svega vidi ne u najavama rezova nego u povećanju gospodarskog rasta koji bi trebao rasti cirka 4% godišnje u reindustrializaciji, u situaciji da sve ono što je zamrlo, ulaganje u turizam, znači u ovoj našoj regiji je vrlo važno, u našim proizvodima koje imamo da ih sačuvamo, to su brodogradilišta, to je situacija koju Hrvatska može podnijeti. I druga stvar, zaustaviti ovu situaciju sa krađom koju smo imali. Ako to pogledate, znači da... Postoje li u vašem programu konkretni rokovi realizacije tih? Jer kad nekome kažete da ćete industrializirati zemlju, to mu baš nije utjeha u startu, jer on to vidi kao jedan dugoročni proces. Jugoslavija se industrializirala 50 godina, jel tako da je to nekako strateški predugoročno. Postoje li rokovi u kojima vi recimo mislite, ne znam, dovesti u red fiskalnu politiku, konsolidirati plaćanja, realizirati ovaj rast koji ste spomenuli od 4%? Postoje vam kratkoročni dijelovi programa, a to znači to su one mjere koje stupaju na snagu odmah. Prije svega da država počne plaćati u svojim rokovima, to znači u roku od 60 dana svoje račune, to će povećati znači mogućnost likvidnosti svim poduzetnicima, isto tako oslobađanje od poreza kod prvoga zapošljavanja. Svi ti detalji u programu se već danima zapravo iznose diljem Hrvatske od strane ljudi koji su odgovorni za gospodarski dio programa u SDP-u. Ja bih rekao da građani dobro reagiraju i da smo mi dobili tisuće pitanja u kojima su zainteresirani da popravljaju program one stranke za koju vjeruju, odnosno Kukuriku koalicije za koju vjeruju da će upravljati zemljom. Na koji način se građani mogu uključiti u tu raspravu u planu 21? Na koji način se mogu, recimo, ko želi recimo vama nešto sugerirati, kritizirati? Konkretno, 19. u Zadru, znači u 5 sati popodne obavijest ćemo o tome sve građane, će biti u prilici da i direktno, znači sa nositeljima za dijelove programa koji jesu, mogu postaviti otvoreno pitanje, mogu to napraviti preko naše www.kukuriku.org, znači web stranice koja je u funkciji stalno, na kojoj se stalno odgovara na svako pitanje koje se dostavlja. Vidim da i mediji to prate, znači spremni smo odgovoriti na pitanja koji su stavovi SDP-a. Mi ne možemo u ovoj našoj emisiji u njenom trajanju izložiti sav program, ali njegova najveća vrijednost je upravo u toj otvorenosti, spremnosti da se dobije poruka šta misle naši građani o tome koji je pravi smjer, koji nije. Tko će sve 19. doći? Ja vam samo moram odgovoriti oko reindustrializacije da ne bi bilo greške. Taj dio, prvo moramo razmisliti šta je to reindustrializacija. Da li je to vraćanje nazad onih svih mastodonata, velikih industrija koje smo imali i tako dalje? Ne. Na ovom području postoje znači industrije od turizma, ekološke poljoprivrede, znači iskorištavanje onoga što imamo. Imamo znanje fakultete i sveučilišta da možemo biti najbolji, znači u ovome dijelu koje sveučilište može producirati, a to znači nužno, to ne mora biti tehnologija, crna metalurgija, ljudi pod industrijom uvijek to misle. Radi se o tome da možemo i u visokim tehnologijama polučiti kvalitetne rezultate, u iskorištavanju projekata koje nudi Europska unija. Siguran sam da nam se neće dogoditi ovo što se dogodilo u HDZ-u, a to je da ostanu neiskorištena sredstva koja su nam bila na raspolaganju, a koja će biti značajno veća u trenutku kad uđemo u Europsku uniju. Vrlo je bitno pitanje ljudima koji žive u gradovima, općinama. Milanovićeva najava, odnosno poruka, obećanje da će u jednom vrlo kratkom roku nakon preuzimanja vlasti 10% sadašnjih sredstava koji se redistribucijom preko države vraćaju u jedinice lokalne samouprave u kratkom roku povećati na 20%, iako ćemo, kako on kaže, i tada još uvijek biti visoko centralizirana zemlja. Što će to konkretno? Evo, to je baš ta tema ovih dana u medijima naišla i na određene otpore, da je to predizborni trik, da je to samo magla i paučina.
Što će se postići s tim i je li realno da se recimo jedinice lokalne samouprave stvarno u tako jednom relativno kratkom roku dobiju više novaca nego što sad imaju? Moram reći više novaca, ali više odgovornosti. Znači, iskrena namjera Kukuriku koalicije je da decentralizacijom fiskalnih sredstava prekine dosadašnju praksu u kojoj svaki put, znači ponedjeljkom, utorkom, srijedom, četvrtkom, bilo kojim radnim danom u tjednu kolone načelnika, općinskih i gradonačelnika hodočaste Zagreb moleći sredstva iz državnog proračuna da bi realizirali određeni projekat u svojoj sredini. Mi smo stava da sredstva koja se nalaze u Zagrebu, odnosno konkretno koncentrirana su u državnom proračunu, moraju biti decentralizirana, spuštena u lokalne sredine, to se može napraviti vrlo brzo, ali i odgovornost. Moram odmah upozoriti, to podrazumijeva da se konkretno u gradu Zadru ili u bilo kojoj općini na ovome području preuzima obaveza i za realizaciju tih sredstava. U toj sredini najbolje znate, znači konkretno šta treba napraviti. Je li to škola, je li to vrtić i sportska dvorana. Time ćemo doći do situacije da više neće biti podilaženja samo jednoj sredini i moram kazati da to je poruka SDP-a da mi uopće ne gledamo ko je na čelu određene lokalne zajednice, nego koliko je kvalitetna situacija da oni mogu realizirati svoje projekte. Mi se moramo osloboditi ovih varijanti u kojoj kao šeici iz Katara gradimo sportske dvorane koje onda nakon petodnevnih fešti zjape kasnije prazne. Moramo doći do toga da se u tim sredinama grade objekti koji su prije svega potrebni i da zato preuzimaju odgovornost načelnici koji su izabrani na tim izborima. Znači da imaju upravljanje određenim sredstvima, ali jednako tako je odgovornost za realizaciju. Rekli ste da nećete ukidati županije, ali da će se one morati drugačije urediti. Što ste konkretno kratko pod tim mislili? Ono što je cilj, jedan od dijelova zapravo decentralizacije, moramo se suočiti s time da mi ulazimo u Europsku uniju, da Europska unija prije svega sve ove svoje fondove šalje na neki način kroz razvojne projekte određenih regija, pa ću ja biti konkretan, to znači Dalmacija koja ispunjava sve uvjete da bude jedna regija kao što su ostale u Europskoj uniji, znači cirka 800.000 stanovnika i svi ostali preduvjeti koji uz to idu. To bi bila zapravo koordinacija, jedno zajedničko djelovanje na realizaciji zajedničkih projekata. Konkretno, nema ukidanja ni Splitsko-dalmatinske, ni Dubrovačko-neretvanske, ni Zadarske županije. Cilj je da sve te županije nastave dalje funkcionirati, raditi zajedno sa svojim gradovima i općinama, ali jednako tako da imaju koordinaciju na zajedničkim projektima. To znači da nema sjedišta u Splitu, Zadru ili ove bitke koje se događaju kod nas vrlo često gdje će nešto biti. Cilj je da se kroz zajedničku koordinaciju, kroz jedno vijeće dobije zajednički nastup i osvoje sva ona sredstva koja su na raspolaganju. To je po meni cilj kad govorimo o samim županijama. One su u ovom trenutku mnogima zapravo prepreka. I to moramo promijeniti u upravljanju. S jedne strane općine i gradovi ne shvaćaju korist od samih županija, s druge strane državna uprava u Zagrebu nije prenijela ovlasti ili sve moraš ponovo rješavati u Zagrebu. Naravno da to treba racionalnije organizirati i županije mora imati svoju ulogu da prenesu onaj ovlasti koje imaju iz države kvalitetnije prema općinama i gradovima. Sudionik ste Domovinskog rata, što možete kazati o tom famoznom registru branitelja? O tome se stvarno puno govorilo i pisalo, međutim status quo je takav kakav je. Hoće li Kukuriku koalicija učiniti registar hrvatskih branitelja javnim? Ja ću prije nego što vam odgovori na pitanje oko registra reći da je meni bila čast da sam bio sudionik Domovinskog rata i to ne volim isticati. Nikad mi nije padalo na pamet da nešto što mislim da je najčasnija dužnost svakom hrvatskom državljaninu da to bude iz toga na bilo koji način profitirati. Vjerujem da najveći dio hrvatskih branitelja u Republici Hrvatskoj jednako tako se ne srami toga da je sudjelovao u obrani domovine, da je to čast, pa mu ne bi sigurno bio ni problem da je na spisku časnih ljudi koji su branili domovinu. Ono što se stvara problem i što se pokušava sakriti, evo nove činjenice koje smo čuli, a to je da je konkretno bivši premijer pukovnik, ja ne znam je li možda takvog istog ranga naša
aktuelna premijerka, ko zna ko ima generalske činove i tako dalje, i mislim da nikakve prepreke nema da javnost dobije registar hrvatskih branitelja, časnih ljudi koji su bili u tome ratu. Nikad SDP i stranke Kukuriku koalicije nisu bile protiv istinskih branitelja, nikad nisu bili zato da se bilo kome ukinu njihova prava zato što su sudjelovali u ratu, posebno oni koji su djeca poginulih branitelja, udovice i tako dalje, ali jednako tako i radi svih ostalih građana u Republici Hrvatskoj treba reći istinu, a to je da su se neki provlačili, da su se sakrili iza časnih imena ljudi koji su bili u Domovinskom ratu. I prema tome ne vidim problem da Kukuriku koalicija, kao što je i obećala, bude spremna objaviti registar svih časnih imena ljudi koji su bili tamo. A ako se tamo nađe neko ko nije smio biti, ja mislim da su posljedice vrlo jasne i da bi i u ovome trenutku, kako svi to govore, ako je neko stekao neko pravo, pa tako možemo povezati sa bilo kojom drugom stvari, tako pravo ako mu ne pripada, jednostavno ga ne može ni imati. Najavili ste i ukidanje povlaštenih, dakle i zastupničkih mirovina, o tome se isto dosta dugo govori. Mislite li da je to potrebno zato što bi se s time dobio nekakav solidan novac za nekakve druge namjene, ili mislite da je to potrebno prije svega zato što možda te zastupničke privilegirane povlaštene mirovine vrijeđaju na neki način prosječnog hrvatskog čovjeka koji eto radi 35 godina za nekih 2000 kuna mjesečno? Poruka je prije svega 2007. godine smo dobili izbore, to je već onda bili napravili. To znači povlaštene mirovine i njihovo ukidanje. Koliko bi se novaca dobilo ukidanjem povlaštenih? To nisu toliko značajna sredstva u tom dijelu, ali su sigurno nešto što treba biti poruka hrvatskim građanima. Čast je biti u Hrvatskome saboru, to je jedan dio tvog života koji radiš pored svojih radnih obaveza inače, i u tom dijelu trebaš dijeliti sudbinu svih ostalih građana Republike Hrvatske. To je poruka Kukuriku koalicije. Imaš pristojnu plaću, to ti povećava osnovicu za tvoju mirovinu, ali nikakve situacije u kojoj si sa jednim danom prije u Saboru, 24 sata su bila dovoljna, malo kasnije s izmjenama zakona 2 godine i 1 dan, svi oni koji budu u sljedećem Saboru, koji budu ostali znači u toj funkciji, ne iskoriste pravo da sad uzmu mirovinu, to će pravo izgubiti. Ja vjerujem da ćemo mi dobiti na izborima i da ćemo biti u prilici da to brzo promijenimo. Time bi se zapravo riješila ta priča o tome da ti zapravo nakon određenog razdoblja provedenog u Saboru, što ovisi naravno o tome koliko si se plasirao visoko u stranci, došao na izbore i dobio povlaštenu mirovinu. Ja recimo ne ispunjavam uvjete za tu mirovinu, pa i da hoću ne mogu je iskoristiti. Ona nije u skladu sa onim što Republika Hrvatska može napraviti. Poruka Kukuriku koalicije je da neće više biti povlašteni mirovina za saborske zastupnike. Ali to od dolaska na vlasti novog zakona nadalje. Znači ne može se retroaktivno onima koji su već nositelji tih mirovina. U Hrvatskoj smo bili svjedoci puno puta i djelovanja retroaktivno i ti stvari. Mislim da treba poštovati pravnu državu. Između ostaloga, jedno od pravila, to je načelo da se ne donose zakoni koji djeluju retroaktivno. Izbor ljudi je takav da u tom vremenu kad su te donešene odluke odgovaraju oni koji su i tada donijeli, a mi smo jasno rekli u predizbornom programu da ćemo te povlaštene mirovine ukinuti. To je jedan mali segment, po meni je manje važan, to je nešto što ljudima možda na neki način dobro zvuči, ali mislim da je forte plana 21 u svim onim ostalim točkama koje govore prije svega o gospodarskom rastu, o stvaranju uvjeta za novo zapošljavanje, o svim drugim dijelovima, pa između ostaloga spomenut ću i nacionalnu sigurnost u kojoj se stvari postavljaju vrlo jednostavno. Prije svega, kvalitetan život hrvatskih ljudi je najbolja zapravo nacionalna sigurnost. Ja znam da to malo čudno zvuči, ali to vam je najbolji način kako vi zapravo
zapravo možete sudjelovati u kreiranju i nacionalne sigurnosti, što na život bude puno bolji, time ćemo imati manje problema i sa ovoga sigurnosnog aspekta. Nedavno su Milanović i Čačić kritički se osvrnuli na najavu da će vlada udjele u JANAF-u i Croatia osiguranje prodati kako bi se domogao sredstava za isplatu duga umirovljenicima. Očito je tu zaškripilo i nema se novaca za nastavak isplate duga. Međutim, vi ste protiv te prodaje, s obzirom da su to strateške firme, tvrtke, kako ste ocijenili. Kako biste vi završili proces povrata duga umirovljenicima ako je činjenica da novca nema, a po svemu sudeći ga je ponestalo? Protivimo se novom zaduživanju. Ja nisam u poziciji da u konkretnom slučaju vam mogu odgovoriti. Hrvatska je nažalost došla do toga da ne prodaje više obiteljsko zlato, obiteljsko srebro, nego ostatke ostataka. Malo je toga što nam je uopće ostalo. Znači, JANAF, Croatia osiguranje su posljednje tvrtke koje su pretežito državnom vlasništvu, ima ih još, ali nas najviše ubijaju kamate i zaduživanje koje je redovita praksa. Ne može se kupovati socijalni mir redovito sa varijantom da se zadužite u inozemstvu, pogotovo sa vrlo nepovoljnim uvjetima. Rješenje se mora tražiti po meni u sredstvima koje Hrvatska ima. Sad ćete mi vi reći gdje ćete ih naći. Ja moram reći da u raspodjeli sredstava unutar našeg proračuna koji sad iznosi cirka 120 milijardi kuna, ako je neka obaveza, a u svakom slučaju je, povrat duga umirovljenicima se mora realizirati, preraspodjelom troškova i racionalizacijom se to da riješiti. Znači, jamčite umirovljenicima povrat duga bez prodaje JANAF-a i Croatia osiguranja? Ja moram reći da Vlada Republike Hrvatske mora donositi odluke. Kad budemo u Vladi Republike Hrvatske, prvo ćemo se morati suočiti šta je ono što je zapravo situacija. Budimo realni, a to je da mi još ne znamo razmjere koja je eventualno pustinja ostavljena. Čim se priča o svemu, o bolnim rezovima i tako dalje, vjerovatno mnogi znaju i imaju informaciju o tome da je stanje u javnim financijama puno gore nego ono što se prikazuje na papiru. Ja bih pričekao situaciju da se Vlada suoči sa bilancom, ali ono što je i gospodin Milanović rekao, a to je prvu stvar koju ćemo napraviti, to je bit će sredit ćemo financije. To podrazumijeva ispunjenje obaveza koje imamo prema svojim građanima, to znači konkretno umirovljenicima. Dobar ste poznavatelj situacije područja nacionalne sigurnosti, unutarnjih poslova, pa vas kao takvu osobu pitam kako komentirate činjenicu da je aktualni ministar unutarnjih poslova Tomislav Karamarko ušao u HDZ uoči izbora? Ministar Karamarko je bio biran za ministra uz, moram reći tada, veliku podršku i saborskih zastupnika i javnosti u vrijeme kad je zajedno sa ministrom pravosuđa Šimonovićem u trenucima koji su bili vrlo delikatni za Republiku Hrvatsku, niz ubojstava koji se dogodio, sve ono što smo upozoravali, a to je da je ugrožena sigurnost građana, ubojstvo Ivane Hodak, sve što se dešavalo u tim danima, i tada su bila potpuno druga obećanja od onoga što je danas završeno krunom svega, a to je umjesto depolitizacije koje obećavaju profesionalizacije policije, upravo je radio sve korake da to okruni time da uzima člansku iskaznicu HDZ-a. I to je sve što ima reći o tome. Jesu li danas ta područja policije, obavještajne zajednice još uvijek visoko politizirana područja? Evo, čitam u novinama, ne znam koliko je to istina, nije ni bitno, ali evo već se piše u nekim novinama da se već raspravlja o novim imenima šefa obavještajne službe, da će doći neki drugi novinar, ne ovaj koji je sada i tako dalje, nisu sad bitna imena. Očito je da su to još uvijek područja koja nisu se istrnula iz ralja dnevne politike i ne funkcioniraju do kraja profesionalno, čim je tolika pažnja i pozornost usmjerena na to. Što za obične građane zapravo ta područja su prilično apstraktna. Je li to bitno? Je li to bitno vlasti da ima u obavještajnoj zajednici svog čovjeka na prvom mjestu, da ima u policiji svog čovjeka na prvom mjestu? Iskustva Hrvatske govore o tome da je bilo izuzetno značajno
ponašanje kako unutar obavještajne zajednice, tako i unutar policije i u situacijama koje smo imali, a to je da se zapravo time na neki način utjecalo i na dnevnu politiku, su zaista loša iskustva. Ta vremena se polako mijenjaju. Ja mogu reći konkretno za ovaj dio koji mi kontroliramo direktno, a to je da Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost nadzire rad sigurnosno-obavještajnog sektora i u segmentu koji možemo reći da su to obavještajne službe, civilna i vojna, da je napravljen ogroman napredak. U tom dijelu ja vidim zapravo da je tu profesionalizacija otišla prema napred. S druge strane, špekulacije o imenima su najčešće. To se uvijek događa i ljudi uvijek vole imena, ko će biti neko na nekoj funkciji, na mjestu i tako dalje. Zaboravljamo pri tome da je puno važnije ili taj sustav funkcionira ili ne. Ja kad izražavam svoje zadovoljstvo, uopće ne govorim o imenima, govorim o tome da smo 4 godine svjedoci, nema curenja, nismo u situaciji da imamo ozbiljni primjedbi, predstavki ili nečega što se događalo ranije i u tom dijelu mogu reći da sam zadovoljan. Da li ispod žita ima eventualnih zlouporaba, to uvijek moguće, ali ako postoji sustav da se to spriječi, opet smo napredovali. Što se konkretno policije tiče, bila je na dobrom putu da se profesionalizira. Međutim, zadnja godina dana je pokazala da smo bili svjedoci ozbiljnih pokušaja, pogotovo ovaj sukob na relaciji policija-državno odvjetništvo je pokazao da se pokušavalo s te pozicije, umjesto da se traže dokazi, da se otkriju počinitelji, da se prijave određene osobe, da se utječe na odluke državnog odvjetništva, što mislim da je presedan i jedna praksa koja se ne bi smjela dogoditi u Republici Hrvatskoj. U tom dijelu je potpuno pogrešna bila politika koja je vodilo Ministarstvo unutarnjih poslova. Ono kad ima situaciju da im je odbačena kaznena prijava, ne smije se osuditi da kaže neovisnom pravosudnome tijelu vi ste krivi, nije u redu što vi niste prihvatili naše argumente, postoji po zakonu kako oni mogu eventualno donijeti nove dokaze. Taj slučaj koji pokazuje da je zapravo policija još uvijek politizirana i nešto što se dogodilo sad nedavno na aktualnom satu, unatoč zakonskim odredbama da ne smije po zakonu zapravo govoriti o identitetu osobe, čak i u trenutku kad je podnesena kaznena prijava, a to se sad u ovom trenutku nije dogodilo, ministar je javno zapravo govorio o imenu određene osobe protiv koje navodno idu kriminalistička istraživanja, čime je potpuno postupio suprotno zakonskim odredbama. Ponavljam, čak i da je podnio kaznenu prijavu protiv te osobe, nema pravo o tome govoriti, niti dati naslutiti o kojoj se osobi to radi. Mislite na Boljkovca? Ne, ja govorim konkretno, znači o svim slučajevima o kojima se on javlja. Zadnji slučaj je bio slučaj reagiranja na zastupničko pitanje oko Koninga i Radimira Čačića. Nije uopće bitno je li to Radimir Čačić ili to neko drugi. Ministar unutarnjih poslova i djelatnici Ministarstva unutarnjih poslova nemaju pravo na taj način postupati. Njihovo je da otkriju, podnesu prijavu, ali ne smiju davati identitet. Kako komentirate, evo, u javnosti između ostaloga stvorena jedna percepcija da postoji jedan paralelizam između u zadnje vrijeme ideoloških manifestacija aktualnog ministra unutarnjih poslova koji voli reći da je on antifašista ali i antikomunist i tako dalje, i činjenice, evo recimo, da su se određene istražne radnje vodile protiv Boljkovca za partizanske zločine. Kako komentirate činjenicu da on, iako se očekivalo, čak i Mesić taj dan bio kod njega doma, da će ga uhititi toga dana, da do toga ipak nije došlo? Je li to utjecaj politike na taj slučaj ili se jednostavno radi o tome da nije bilo dovoljno elemenata za nastavak? Prvo treba reći dobro jutro, ministre. Iz jednostavnog razloga što je najbolja rečenica koju upotrebio, a to je da političke elite nisu imale sluha za progon komunističkih zločina. Ja prvo tvrdim da nema komunističkih zločina, nego postoje ratni zločin. I bez obzira na to u kom razdoblju su napravljeni, mi to moramo promatrati s pozicije ratnog zločina. U svim godinama, dok je bio načelnik policijske uprave, šef krim policije u Republici Hrvatskoj, predstojnik KUNS-a, sve ove godine šef obavještajne službe nikoga nije priječio da takve stvari istražuje i da napravi. Ja ću podsjetiti da je jedina Račanova vlada donijela deklaraciju, odnosno zaključak o tome da će istraživati upravo zločine iz Drugog svjetskog rata, ne gledajući o tome ko su počinitelji. To što policija nije podnijela kaznene prijave, to je problem, znači, samoga sustava.
Ne treba tražiti krivca o nekome drugome. Ako postoje podaci, znači dokazi da je neko počinio ratni zločin, bez obzira na to je se radilo to jednoj, drugoj, crvenoj, crnoj strani i tako dalje, iz tog razdoblja nije trebalo sve ove godine čekati, to staviti u prioritet rada Ministarstva unutarnjih poslova. To je trebao biti sustavni rad, propuštene su godine, svjedoci umiru, prolazi vrijeme i nikoga nije priječio da to sve skupo napravi. Zato ja to promatram kao situaciju u kojoj se danas politički počinješ profilirati sa nečim što je možda drago nekome čut, a to je mi ćemo progoniti i te zločine. I onda policija kaže da je podneseno samo 5 kaznenih prijava za ratni zločin. Šta ste čekali? Mislim, nije problem u tome, nego Državno odvjetništvo ne može odraditi niti kazneno progoniti nekoga ako ga policija nije otkrila i prijavila. To je po meni... Evo, gospodine Ostojiću, 9 je sati, imamo još 10 minuta do kraja. Ja bih sad malo dopustio i našim gledateljima koji nas žele nešto priupitati. Naravno, evo, ja vas uvijek unaprijed molim da vaša pitanja budu jasna, kratka i koncizna kako bi zapravo dali i svojim učešćem u emisiji doprinos kvaliteti našega razgovora i intervjua. Dok nam se javi prvi gledatelj ili gledateljica, da vas još pitam za komentar ovog zakona koji proglašava ništavnim sve pravne akte bivše JNA i bivše Jugoslavije, za koji je premijerka ocijenila da zapravo jamči sigurnost našim braniteljima da neće biti procesuirani. Je li to nešto, evo, za vas kao branitelja nešto bitno, novo i zapravo koji je smisao tog zakona? Mislim da je najbolji primjer gospodina Veljka Marića. Pogledajte što se dogodilo. Znači, ta varijanta u kojoj se puno pričalo o tome da će sve biti u redu, on je osuđen. Prema tome, sva ona medijska buka i sve ostalo da će biti riješeno, on je na sudu tamo. Ja ne ulazim u detalje, niti znam o dokazima, ali ovo zasigurno ne može pružiti sigurnost svima onima koji se nalaze eventualno na optužnicama bivših vojnih sudova. Puno bolje rješenje i u tome da se to napokon riješi, a to je da za sve osobe za koje postoji sumnja, svaka država koja je na ovom prostoru to rješava, da se sudi pred hrvatskim sudovima, da te stvari budu skinute s dnevnog reda, a to je da smo mi zapravo u situaciji da svi oni koji su sad ovdje navodno dobijaju lažnu sigurnost, a s druge strane šta u trenutku kad uđemo u Europsku uniju, mislim, nema potrebe davati lažna obećanja ljudima. Mislim da to rješenje problema nije. Da. Evo, Reže javlja da je neko na liniji, nadam se da ste bili strpljivi, izvolite, dobra večer. Dobra večer. Slušamo. Evo, ja sam mladi gledatelj, poštovanje vama i najboljem voditelju na Vox televiziji, svaka vam čast na emisiji, podrška gospodinu Ostojiću stvarno fenomenalan je. I jedno pitanje za njega, hoće li sretiti cenzuru na hrvatskoj televiziji da vrati našu Latinicu? Jedno čekamo Denisa Latina na hrvatskoj televiziji. Hvala vam. Hvala vam na javljanju i na komplimentima, eto. Ja se isto zahvaljujem na komplimentima, moram biti iskren, uobičajeno me napadnu u emisiji, evo drago mi je da sam dobio tu situaciju da ljudi i podrže, ali ja se ne bojim toga, znači volim komunicirati i danas se moramo naviknuti na to da... Vi ste na Fejsu 24 sata, čuo sam. Nisam 24 sata, ali odvojim dovoljno vremena. Ali ste zapravo ste kontinuirano, hoću reći. Jesam, i to već godinama i to svi znaju i tamo se redovito borim i često me napadaju i ja sam spreman za diskusiju, za raspravu. Pita nas gledatelj u vezi cenzure na HTV-u, na javno, što politika vlast može napraviti? Moram reći da Hrvatska radiotelevizija, odnosno kompletno navodni javni servis, ja ću na vrlo konkretnom primjeru reći, a to je danima se i u više navrata konkretno vrtilo moje ime, mahalo sa naslovnicama, dalo priliku drugima da govore, niko mene nije pitao za komentar. Znači, bio sam također sudionik Latinice koja je zabranjena na hrvatskoj televiziji, to znači nije prikazana, nikad je uredno snimljena, ali se nikad nije realizirala i mislim da je danas stanje na Hrvatskoj radioteleviziji tako
takvo da smo uskraćeni za demokratsku raspravu, da je situacija u kojoj, evo ja ću reći da se ja zaista ne sjećam kad sam ja zadnji put bio u situaciji da mogu s nekim raspravljati. Znači ne da neko mene protežira, nego da sjednemo sa svojim političkim suparnicima i da raspravljamo te stvari. To je sve samo jedan smjer. O čemu je bila tema Latinice koja nije... Tada je bilo između ostaloga o nezastarijevanju ovog pretvorbenog kriminala. To je bila tema, ona je zabranjena, nije realizirana. Tada smo slušali smiješne zapravo rečenice od gospodina Matušića koji je tvrdio da se HDZ bori protiv zastare o pretvorbenom kriminalu. Naime, treba podsjetiti gledatelje da su bili protiv toga i da su 2004. godine ukinuli zakon o reviziji pretvorbe i privatizacije. Iako je u 95% slučajeva pronađena nezakonitost, sad odjedanput se sve ono što je zapravo pokrenuo gospodin Ivo Josipović još u doba dok je bio SDP-u ne predsjednički kandidat, zalagao se da to postane ustavna kategorija. Na kraju je to realizirano i sad HDZ to pripisuje sebi. Ali rukama i nogama su se borili protiv toga. Hvala lijepa, imamo gledatelja. Dobra večer, izvolite. Dobro večer. Poštovanje, slušamo vas, izvolite. Da budemo kratki, jedno pitanje za našega gosta. Pa recite mi, naš bivši predsjednik Mesić, kako se postagne pitanje zločina u Drugom svjetskom ratu, on dobije jednostavno osip i kaže zašto sada baš potežete to pitanje? Pa kad bi ga trebali potegnuti? Recite mi, molim vas. Hvala lijepa. Evo, mi smo malo o tome i nešto govorili, ali evo, gledatelj se referira na Mesića i njegov prepoznatljiv, recimo, stav na tu temu. Jel? On ima pravo na svoj politički stav, ali to ne bi trebalo spriječiti nikoga ko raspolaže sa dokazima da to rješava. Ali jednako tako je važno da ukoliko se politički ide pakirati nekome, onda je to sporno i zahtijeva političku reakciju. Predsjednik Mesić bi morao, s obzirom na funkciju koju je imao, zadržati stav koji mora biti vrlo jasan, a to je da je svaki zločin i da za njega treba odgovarati osobe bez obzira na to da li je to napravljeno s partizanske ili neke s druge strane. Iako institucije sustava ne obvezuje politički stav Mesića, odnosno predsjednika, tako da radi svoj posao ako postoje. Imamo gledateljicu, dobra večer. Dobro večer. I ja ću biti takva koji prvi slušalac i stvarno hvala voditelju, a pogotovo gostu. Moram priznati da je uživancija slušati ovakvu osobu koja govori iz duše, iz života. Pitanje bi bilo, osim onih kljuvača i onih seksa koji povure razmišljaju što će nam zabazat oči, što će učiniti da se potrude da ovaj narod ne grinta i ne muči se sam sa sobom u kući, nego da kad mu bude dužnost da izađe na izbore i da svoj glas da onome za koga misli da ima budućnosti i za sebe i za drugoga i najbolje želje. Hvala lijepa. Samo da nas aktiviraju i da ne stojimo doma i kukamo, nego da se odazovemo i da stojimo iza svojih odluka kakve god bile. Hvala lijepa. Evo, mi se borimo za povjerenje građana i ovo jesu izbori za povjerenje građana. Međutim, ja ovu priliku neću iskoristiti sad da navijam za Kukuriku koaliciju za koju dolazim. Ja zaista pozivam sve građane da masovno izađu na izbore. Ne zato što je to njihova dužnost, nego i ovo prilika da odluče o tome ko će upravljati s njihovim sredstvima. Hrvatska potroši 120 milijardi cirka godišnje kroz proračun. U 4 godine to je pola bilijuna kuna, to su ogromni novci. Ne smije vas ne biti briga ko će time upravljati. Na tome ja građane pozivam da iz ovih recentnih iskustava koje imamo šta se dogodilo sa trošenjem tih novaca, šta nam se desilo sa vodećim ljudima koji su time upravljali, ne dopuste i da odluku donesu. Nek izađu na izbore bez obzira ko će glasati. Ovo je demokratska zemlja i ja sam najsretniji radi toga što smo u prilici napokon da ljudi mogu slobodno birati. Hvala lijepa. Evo imamo jednog gledatelja koji je na mobitelu pa da ne potroši puno. Dobra večer, izvolite. Evo. Dobro večer, hvala vam. Nije valjda puno, biće za to. Slušamo. Poštovani gospodine Ostojiću, vi cijelo večer govorite kao ste dobili izbore. Izbore još niste dobili. Drugo, čudim vam se da napadate gospodina Karamarka tako, profesionalca u vladi i u policiji kao Karamarko, do sad takvog nije bilo i nemate ga vrea oblatiti.
od vas se puno vidi tko bi što trebao raditi. A ovo kroz cijelo vrijeme nisam vidio kroz 2 sata vremena ide mrže prema HDZ-u tolika. Hvala vam lijepo. Hvala i vama na javljanju. Evo, gospodine Ostojiću, ovaj vas je gledatelj doživio kao osobu koja je malo blati i ima mržnju prema HDZ-u. Apsolutno pravo je čovjeka da ocjenjuje javnu osobu. Ja mu ne mogu zamjeriti niti jednu rečenicu jer je to njegovo pravo. Samo što se ja uvijek koristim argumentima. Znači, niti jedan argument nije imao da može potkrijepiti to da ja bilo kakvu mržnju ili nešto širim, to je neistina. Druga stvar je, dao sam vrlo argumentirane ocjene oko rada, znači konkretno i ministra Karamarka na konkretnim slučajevima i u tom dijelu ja prihvaćam njegovo pravo i ocjenu. Očito da njega nisam uvjerio u tom smislu, ali ću iskoristiti zadnju rečenicu, a to je na samom početku sam rekao da ne želim razgovarati o pozicijama ministra unutarnjih poslova jer da mi izbore nismo dobili. Prema tome, toliko o tome ko je zapravo govorio argumentirano, a ko nije. Evo, 9:10, gospodine Ostojiću, hvala vam lijepa na gostovanju. Iz Splita ste došli u Zadar, pa vam samim tim još jedno dvostruko hvala. Želim vam dakako puno uspjeha na sljedećim izborima i u vašem privatnom i profesionalnom životu. Hvala lijepa. Ja se zahvaljujem vama, vašim gledateljima i nadam se da će biti ponovo prilike za danju raspravu. 19.10. ste u Zadru. 19.10. u Zadru s čelnicima koalicije bit će određeno točno ko će biti tu, odgovarati na pitanja građana. To će biti prilika i za ovaj dijalog sa Planom 21. Sigurno. Hvala vam lijepa, poštovani gledatelji. Evo, bila je to još jedna emisija 1 na 1. Ranko Ostojić, SDP. Do sljedeće nedjelje. Lijepi pozdrav i ostanite uz program televizije Vox.